Ovako je to izgledalo prijašnjih godina, budući da je prošle godine manifestacija Homo Sitech dočekala svoju punoljetnost, 19. izdanje bit će još brojnije. Naime, upravo 18. i 19. travnja na Riječkom korzu održat će se prava fešta od sporta, a u sklopu nje i četvrta DM Baby Bonus utrka. Kad govorimo o klincima i sportu i rekreaciji kod male djece, onda moramo razmišljati o njihovim stvaranju zdravih navika upravo u toj dječjoj dobi kako bi moglo poslije utjecati na njihov životni stil. Danas kad je igra na otvorenom kod većine gradske djece u opadanju, a zabavu čine video igre i mobiteli, ovakve manifestacije podsjećaju na važnost trčanja i fizičke aktivnosti. Zato mi u DM-u težimo tome i to jest koristimo svaku priliku kako bismo djeci pokazali da je kretanje zdravo i zabavno. Upravo zbog toga se ove godine pridružujemo utrci Homo Sitech, u sklopu kojeg ćemo održati DM Baby Bonus Cup, znači utrku za najmlađe članove, to je za djecu vrtićke dobi. Prošlogodišnja utrka okupila je oko 1500 predškolaca koji se unatoč lošem vremenu nisu dali smesti. Malo smo hodali, malo smo i trčali. Pa dobro, jeste se umorili, kako se sad osjećate? Nismo baš tako jako umorni. Postavljam da puno trenirate. Gdje trenirate? Ja treniram nogomet. I ja isto nogomet. Kasta Fantina. I ja Kasta Fantina. Dobro. Na kraju koji si došao? Pa četvrti. Iako se većina prijava radi preko vrtića, svi zainteresirani jedino što trebaju je doći na korzo 19. travnja, ispuniti prijavnicu, dobiti majicu i krenuti u osvajanje najveselije i najzabavnije dječje utrke u Hrvatskoj. Festival sporta i rekreacije najbolje je mjesto gdje možemo zajedno s djecom i sugrađanima iskusiti pozitivnu energiju sporta.